je treći dio video lekcije. Upoznajmo nuć. Ja sam Marijan i student sam na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje nuć koristimo za obradu prirodnog jezika u sklopu kolegija, modeliranje jezika upravljeno gramatikama. U ovom ću vam videu pokazati kako pohraniti sofisticirane upite i kako izraditi statistička izvješća. Ako, na primjer, želite saznati koliko puta se riječ that spominje u korpusu Portrait of a Lady i u koliko idiomatskih ili metaforičkih izraza, uzmite u obzir pisanje gramatike s nekoliko regularnih izraza koje ćete onda iskoristiti kako biste locirali uzorke koje trebate. U ovom slučaju je to riječ that. Otvorimo sintaksnu gramatiku. That nog, kako bismo provjerili kako to funkcionira. Kliknite na File, Open Grammar iz glavnog izbornika, iz popisa nog datoteka odaberite that nog gramatiku. U ovoj datoteci imamo 5 redova instrukcija. Svaki red počinje nekom riječju. Verbs, nouns, adjectives, expression, main. Poslije koje slijedi znak jednakosti. Zatim neke dodatne riječi odvojene operatorom ili i na kraju točka zarez. Što znači to sve? Svaki od ovih redova je posebni upit. Upita možete imati koliko god želite i nazvati ih kako želite. No, pazite da uvijek postoji jedno i samo jedno pravilo naziva main. To je posebno pravilo koje se primjenjuje na tekst i koje mora imati poveznicu na sva ostala pravila koja želite da gramatika koristi. Svaki upit može sadržavati poveznice na druge upite. To vam dopušta kombiniranje elementarnih upita u one složenije. Kako bi nuć mogao razlikovati nazive upita od uobičajenih simbola, potrebno je koristiti znak dvotočke kao prefiks naziva pravila. U našem primjeru, pravilo main sadrži poveznice na 4 pravila. Verbs, nouns, adjectives i expressions. Pogledajmo kako ove upite možemo primijeniti na tekst Portrait of a Lady. Otvorite tekst preko izbornika. File, Open Text. Potom otvorite i prozor za postavljanje upita. Tekst Locate, u kojem ćete označiti opciju A Nuge Grammar. Koristeći gumb Set, odaberite that nog gramatiku u ponuđenom prozoru. Za kraj, označite opciju All Occurrences u limitation dijelu prozora, te kliknite na crveni gumb u donjem desnom kutu kako biste vidjeli rezultate. Primijetite da vaše konkordancije ne sadrže samo riječ die, nego također i died, dies, dying iz pravila verbs, zatim that, that's, widor iz pravila nouns, te facial, mortal iz pravila adjectives. Ako vas sada zanima gdje se u tekstu te riječi zaista pojavljuju, koristite opciju Statistical Analysis. U glavnom izborniku odaberite Concordance, Statistical Analysis i otvorit će se novi prozor. Korištenjem izbornika na vrhu ovog prozora možete birati između rezultata za frekvenciju, standardnu vrijednost, relevantnost i sličnost. Rezultate možete pospremiti u tekstualnom datoteku i koristiti ih u nekom drugom programu za daljnje analize. Ovime završavamo treći dio našeg uvoda u nuć.